Moljević je autor toga famoznog dokumenta Homogena Srbija. To je dakle projekt kako treba Srbija izgledati. Evo tu je ta čuvena karta. To je čuvena karta Velike Srbije koja ide linija Virovitica, Karlovac, Karlobag. To je Stevan Moljević. Malo držite, pridržite malo. On je ideolog stvaranja velike etnički čiste homogene Srbije naseljene samo Srbima do linije Virovitica, Karlovac, Karlobag. I u istim danima, kada on objavljuje homogenu Srbiju, u istim danima u Beogradu Srpska pravoslavna crkva objavljuje Valerijanov memorandum. Te su dvije stvari povezane. Zbog toga što ovo projekt, to je ono što treba napraviti. Rekli smo genocidni poučak. Što treba napraviti veliku Srbiju i poklati Hrvate, a poluga, propaganda kojom to treba raditi je Valerijanov memorandum. Oklevetati Hrvate. I od te klevete, ponavljam, do dana današnjega mi se nismo uspjeli ne samo u cijelosti oprati, nego smo došli u poziciju da nam ti isti danas pred očima cijelog svijeta ponovo sude o kardinalu Alojziju Stepincu. To je problem za Hrvate, s njim se moramo suočiti, vrlo ozbiljno doživjeti taj moment, ne više prepustiti stvari niti samo katoličkoj crkvi, jer se to više